Ministar Oleg Butković komentirao brzu cestu od Osojnika do zračne luke Dubrovnik. Na ovu temu se oglasili iz Župske stranke te iz Hrvatskih cesta. Za dva tjedna nastavljaju se radovi na kapitalnom projektu aglomeracije. Direktor vodovoda Lukša Matušić za Dnevnik donosi detalje. U Dubrovniku uhićene dvije državljanke Bugarske. Sumnjiči ih se za krađu u povijesnoj jezgri grada. U općoj bolnici Dubrovnik smanjuju se liste čekanja. Jedina pretraga za koju se čeka više od 250 dana je ultrazvuk dojke za pacijente kojima to nije hitno. Pratite Dnevnik na znakovnom jeziku. Lijepi vam pozdrav, cijenjeni gledatelji. Trasa brze ceste i dalje u fokusu javnosti. Iz Hrvatskih cesta zadovoljni javnim izlaganjem i burnim raspravama građana koji su posljednjih dana pratile brzu cestu. Ponovno se uključila i politika, pa je trasu komentirao ministar Oleg Butković, koji poručuje da treba smiriti tenzije. Uključili su se iz Župske stranke Župke. Oni pak predlažu donošenje deklaracije protiv gradnje brze ceste kroz Župu Dubrovačku. Sporna trasa brze ceste godinama izaziva prijepore u javnosti, a posljednjih tjedana posebno burno. Održana su čak dva zbora građana kao i dva izlaganja studije utjecaja na okoliš, ali i cjelokupne ideje trase. Čulo se niz podijeljenih mišljenja, niz pitanja i potrebnih dorada. Iz Hrvatskih cesta zadovoljni održanim raspravama. Potrebno je pričekati završetak ove javne rasprave i zaključak struke vezano na studiju, međutim, smatramo da smo upravo sudjelovanjem na ovim zborovima građana koje ste spomenuli pokušali odgovoriti na sva pitanja i da smo pokazali, znači, kako zaista želimo suglasje sa građanima kojima je ta cesta upravo i najvažnija. Brza cesta odavno je i političko pitanje, a nezadovoljstvo građana komentirao je i ministar Oleg Butković. Tu treba smiriti tenzije i trebamo svi skupa biti vrlo pametni, jer realizacija svih ovih projekata, to nisu projekti koji se grade zbog političara, zbog ministara i tako dalje, svi smo mi prolazni, to su sve projekti koji olakšavaju živote ljudima, njihovo svakodnevno financiranje, a izgradnja brze ceste Dubrovnik, zračna luka, jedan od prioriteta. Postojeća državna cesta, kako ističe, nije adekvatna. Inače, građani su se odavno usuglasili da trasa jest potrebna, no ne na štetu stanovništva. Više se puta apeliralo protiv gradnje na rijeci Dubrovačkoj, a nedavno su i Župljani također upozorili na niz potencijalnih ugroza. Iz redova Župke predlažu deklaraciju protiv izgradnje trase kroz Župu Dubrovačku. Mi predlažemo deklaraciju kojom će se općinsko vijeće izjasniti protiv varijante V1B brze ceste koja prolazi sjeverozapadnim dijelom Župe Dubrovačke kroz polje, koja prelazi u blizini ili iznad više izvora vode, koja će bitno narušiti kvalitetu života stanovnika Župe Dubrovačke. Smatramo je neprihvatljivom, zapravo nevjerojatno je da je iko u javnosti izašao sa ovakvom varijantom. Inače, Gradsko vijeće 2021. izglasalo je deklaraciju protiv trase brze ceste preko izvorišta Omble, no problem je očito i na području Župe. Ta varijanta protiv koje je grad zapravo i nama ne odgovara i mi smo protiv nje. Dakle, ta varijanta V1B, oni koji su protiv izgradnje brze ceste su isto i oni koji su predložili ovakvu varijantu i ovakva tehnička rješenja, koja su apsolutno neprihvatljiva, koja će uništiti Župu Dubrovačku, njen krajolik i ugroziti stanovnike Župe Dubrovačke. Još uvijek se dostavljaju primjedbe, a Butković dodaje kako Hrvatske ceste kao nositelj projekta moraju poštovati propise, tim više što je planirano financiranje europskim fondovima. Ukoliko postoji bilo kakvo neslaganje, bilo kakvo nezadovoljstvo građana, ništa nećemo graditi na silu, ništa mi nećemo forsirati dok se ne postigne suglasje svih relevantnih u tom nizu, a to su najvažniji građani, a onda grad Dubrovnik, županija, pa na kraju Hrvatske ceste, nećemo raditi ništa na silu. Ne trebate se bojati, ne treba od ovoga raditi nikakve političke sukobe ni između grada, županije, vlade. Svi smo mi na istom putu i svi mi želimo da se svi ovi projekti
što prije realiziraju. Ministar zaključuje kako će se donijeti odluka koja, kako kaže, neće s nikim biti u suprotnosti. Iz Hrvatskih cesta također navode da se čeka odluka struke, nakon čega bi se trebalo odlučiti kuda će i kako buduća brza cesta. Za 15 dana trebali bi se nastaviti radovi na jednom od najvećih projekata odvodnje, aglomeraciji Dubrovnik. Kraju će se privesti radovi na sanaciji kanala povijesne jezgre, ali i hidrotehničkog tunela, uz koje će se otvoriti mnoge druge lokacije. Nakon kratke ljetne pauze, iz vodovoda poručuju, zima će biti dinamična. Radovi na čišćenju i sanaciji povijesnog kanala mješovito odvodnje ispod Straduna, čime su prve dionice, vrijedne skoro 200.000 eura, očišćene kod Luže i Upilama, privremeno su zaustavljeni do jeseni, o čemu smo izvještavali još u lipnju ove godine. Iako broj turista u starogradskoj jezgri dalje prelazi nekoliko tisuća, direktor vodovoda Lukša Matušić otkriva kako se jedan od najvećih kapitalnih projekata vodovoda, aglomeracija Dubrovnik, uskoro nastavlja. Tu smo napravili pauzu jer je bilo nemoguće raditi, dakle, i porad turističke sezone i poradi temperatura u povijesnim kanalima koje su stvarno visoke, tako da nije bilo moguće, osim nekakvih radova sitnih u Luži koje smo napravili i završili. Uglavnom, dakle, kroz narednih 15 dana slijedi ponovo povratak, ono što mi, dakle, na gradilište stare gradske jezgre. Ono što predstoji ove zime, ističe Matušić, jest vidjeti svu potrebnu aparaturu i otvaranje Straduna na minimalno 2-3 mjesta kako bi se radovi nastavili. Što se tiče ostalih radova, dakle, cijelo ljeto kontinuirano se radilo na zacjevljenju hidrotehničkog tunela ispod Srđa. Do današnjeg dana, dakle, nekakvih 600 metara novoga cjevovoda je položeno, od ukupno 3 km koliko je predviđeno. Dakle, negdje oko 1.11. mi predviđamo da bi trebali biti na nekakvi pola tunela, dakle kilometar i po. To ide poprilično dobro. Njihova je procjena da bi do 1. lipnja sljedeće godine, prije turističke sezone, taj posao mogli u potpunosti završiti ukoliko ne bude većih problema. No, to nije sve. Prije nekakvih 5-6 dana smo dali obavijest, dakle, ove velike tendere koje svi nekako očekujemo. Dakle, počeli smo raditi u ponedjeljak Rožati ulicu Marina Kneževića. Očekujemo, dakle, kako ste i sami rekli, kako turistička sezona je pri kraju, da će sad intenzivirati radovi i da će izvođač uvesti dodatne ekipe, jer imamo rokove od 21 mjesec koje bi trebali ispoštovati. Tako bi već ove zime radovi trebali biti aktivni na nekoliko lokacija. Tako da, evo, ja očekujem Košica i ovo o čemu smo pričali, dakle, Obuljeno, kompletan ovaj dio, čak i grada, Gruška obala, sve ostalo, jeli, da će biti negdje ove zime u izvođenju. Realno je bilo na takav način predvidjeti dinamički plan, ističe Matušić, kako ne bi dolazilo do većih gužvi u prometu. Radilo se ljeti, ali ova će zima, dodaje, ipak biti dosta dinamičnija. Dakle, mi sigurno, niko sretniji od nas kad bi se to sve završilo, naravno da ima u roku, naravno da ima problema, problemi su kao i svugdje u državi, a to je, dakle, građevinska operativa gdje, nažalost, svakim danom imate problem radne snage, gdje, nažalost, situacija je takva kakva je, ali evo, mi smo do sada nekako bili unutar svih tih rokova. Da li ćemo i dalje imati, usudim se reći, tako sreće, Da sve ovo završimo u roku, evo, ja se nadam, kažem opet, nekako ovih 20 mjeseci za sve ove tendere, evo, živ bil pa vidle. Podsjetimo, ovim projektom ukupno je planirano više od 40 km radova na modernizaciji sustava vodoopskrbe, kao i 31 km radova na sustavu javne odvodnje, izgradnja novih crpnih stanica, vodosprema i ostalih potrebnih objekata, te izgradnja novog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, dok je objekt pročistača pitke vode već izgrađen, te će se trošak njegove izgradnje također refinancirati putem projekta aglomeracije. Dubrovačka policija riješila je kazneno djelo krađe koje se dogodilo prije 2 dana u povijesnoj jezgri grada. Osumnjičene su 2 državljanke Bugarske, koje su 64-godišnjakinje iz Kanade ukrale ručnu torbu u kojoj se nalazio novac i osobni dokumenti. Više detalja otkrili su nam upravo iz policije. Nakon što je policiji u večernjim satima u srijedu starija državljanka Kanade prijavila kako je prethodno te večeri dok je šetala sa
članovima svoje obitelji i prijateljima po staroj gradskoj jezgri, odnosno u vrijeme dok je fotografirala stari grad i odložila torbicu, ta torbica vrlo brzo i nestala. Slučaj je prijavljen policiji i evo zaista vrlo brzo, već sutra dan, odnosno jučer, smo uspjeli utvrditi tko su osobe odgovorne za tu krađu. Dakle, radi se o dvije državljanke Bugarske, jedna u dobi od 32, druga u dobi od 34 godine. Šteta koja je pričinjena državljanki Kanade je 2000 eura. Naime, u toj torbi su se nalazili njeni osobni dokumenti, putovnica, osobna iskaznica, veći novčani iznos, nešto osobnih stvari. Ono što bi možda još htjeli ovdje napomenuti je da džepne krađe je jedna pojava, to je jedna pojava koju smo prethodnih godina imali puno češće u našem gradu, obzirom da je stara gradska jezgra zona gdje se okuplja vrlo veliki broj ljudi, to je vrlo zgodno za džepne osobe koje se bave džepnim krađama. Međutim, evo, uistinu ove godine puno manji broj nego je to bilo prethodnih godina. Vjerujemo, odnosno nadamo se da smo možda tome doprinijeli i mi, odnosno činjenica da smo uspjeli nekoliko skupina koje se bave ovim oblikom kriminalnih radnji kazneno-pravno procesuirati i da evo možda više iz tog razloga ne biraju naš grad da bi djelovali. Opća bolnica Dubrovnik ima se čime pohvaliti. Iako se liste čekanja uvijek spominju u negativnom kontekstu, relativno dobra vijest jest kako je u Dubrovačkoj bolnici jedina pretraga koja se čeka dulje od 250 dana ultrazvuk dojke. Tu se misli samo na slučajeve koji nisu hitni, jer oni pacijenti sa sumnjom na bolest odmah dolaze na red. Po listama čekanja Dubrovnik je bolji od hrvatskog prosjeka. Informacije su to Ministarstva zdravstva koje je za Dubrovačku televiziju iznio ravnatelj bolnice, dodajući kako je upravo jutros poslao liste. Ministarstvo je imalo upit prema svim ustanovama u Republici Hrvatskoj za liste čekanja iznad 250 dana. Jedina lista čekanja iznad 250 dana je ultrazvuk dojke, hladni ultrazvuk dojke, znači ne ultrazvuk dojke kod sumnje na neku malignu bolest ili nešto što je žurno, znači tu nema liste čekanja. Zadovoljavajuće je to stanje, pogotovo kad se uzme u obzir nedostatak radne snage, to jest liječnika. Rješenje su iz bolnice za sad pronašli u gostovanjima specijalista iz drugih gradova. Svakodnevno imamo 8 liječnika koji su angažirani iz vanjskih zdravstvenih ustanova, iz drugih dijelova Hrvatske, odnosno izvan Dubrovačke bolnice. Pacijenti to ne osjećaju. Znači, to je ogroman trošak za bolnicu, troškovi angažmana vanjskih liječnika, uključuju troškove puta, troškove dnevnica, troškove njihovog smještaja. Neki, znači, za vrijeme sezone ne mogu se smjestiti u bolnici pa idu u određene hotele. I tako dalje, oni iznose oko 1 milijun eura na godišnjoj razini. Dobra vijest je kako je financijsko stanje bolnice sve povoljnije, te je postojeći dug stavljen pod kontrolu. Pa zadovoljni smo tim stanjem, jer za razliku svih ovih godina mi sada ne samo da ove godine završava otplata sporazumnog duga prema veledrogerijama, već svaki mjesec uspijevamo i dio tekućeg dugovanja, odnosno tekuće potrošnje, plaćati, što zaista ja mislim da nikad nije bio slučaj u povijesti bolnice. Inače, ravnatelj ističe kako u bolnici nedostaje oko 80 liječnika specijalista i čak 250 medicinskih sestara i tehničara kako bi se postigao željeni standard. Ipak napominje kako pacijenti uživaju nadprosječnu brigu, te kako manjeg stručnog kadra ne osjećaju na svojoj koži. O blagdanu Male Gospe, ali i drugim temama, donosimo u nastavku Dnevnika na znakovnom jeziku. Blagdan je Male Gospe. Vjernici od ranog jutra pohode mistan slavlje u Gospinom polju. Puno mi znači. Rodila se kraljica naša i majka Sina Božjega. Član plivačkog kluba Jug, Vlaho Nenadić, izborio polufinale svjetskog prvenstva u Izraelu. Nastavlja se vrlo toplo i vruće vrijeme. U nastavku donosimo detaljnu vikend prognozu. Katolici danas slave blagdan Male Gospe, a tim su povodom vjernici u Dubrovniku hodočastili svetište Gospe od Milosrđa. Svetkovina Male Gospe za vjernike nosi posebno značenje, a svete mise su se slavile od ranih jutarnjih sati.
Brojni hodočasnici jutros ispred crkve Gospe od Milosrđa, gdje je nakon tradicionalne devetnice proslavljena svetkovina Male Gospe. Na blagdan rođenja Blažene Djevice Marije brojni su vjernici od ranih jutarnjih sati pohodili misna slavlja. Tradicionalno su pristigli hodočasnici iz brojnih župa, a zbor župe Svetog Petra animirao je liturgijsko pjevanje. Rodila se, sestre i braćo, jedna mala djevojčica koja će, pristajući na suradnju s Bogom i njegovom milošću, jednog dana postati Bogorodicom. Postaće ona koja donosi Boga u ovaj naš svijet. Kako se posebno istaknulo, Marija je ona koja nas upućuje da živimo i slušamo Božju riječ, kao što je i ona sama. Za brojne vjernike ima posebno značenje. Puno mi znači. Rodila se kraljica naša i majka Sina Božjega. Blagdan Male Gospe samo po sebi jedan veličanstven događaj koji označava rođendan Djevice Marije, znači rođenje Bogorodice, znači koja nam je dala Sina Isusa Krista, kome je spasenje cijelome svijetu i čovječanstvu. Jako puno. Kako ga proslavljate? Ja nisam ovdje, ja ne živim ovdje u Stokholmu, živim, ali dođem ljeti i obavezno u ovo vrijeme dođem, 9. mjesecu, da proslavim i uvijek sam tu. Sve naj, ono što mogu reći, sve za obitelj, za mene, za svi. To je zavjetna crkva moja od rođenja. Moji roditelji su mene ko mali starog rada vodili ko dijete i to je za mene bilo na prvu misu ono doživljaj. Danas nisam na prvoj misi iz razloga, eto, ali uvijek mi je bilo to na prvom mjestu. Blagdan Male Gospe svoje početke čuva u Jeruzalemu u 5. stoljeću. Tada je naime na mjestu gdje je prema predaji stajala Marijina rodna kuća sagrađena crkva u čast Svetoj Ani, Marijinoj majci. Kao spomen na ovu posvetu razvio se blagdan u čast Male Gospe. Iz folklornog ansambla Linđo za sljedeći ponedjeljak najavljuju susret pripadnika generacije iz 1973. godine, kada su na tada prestižnom folklornom natjecanju u Dižonu osvojili i prvo mjesto i zlatnu kolajnu za ples i također prvo mjesto i zlatnu ploču za vokalno-instrumentalnu izvedbu. Iz Linđa navode kako u dosadašnjem djelovanju ansambla Dižonska dvostruka kruna svakako predstavlja najviše i najdragocijenije natjecateljsko priznanje koje je dubrovačka mladost, plešući, pjevajući i svirajući u ansamblu, zavrijedila tijekom proteklih skoro 6 desetljeća uspješnog prezentiranja folklorne umjetnosti u Hrvatskoj i u mnogim zemljama diljem svijeta. U Francusku 1973. je putovalo 50 ondašnjih plesačica, plesača i glazbenika Linđa. Programe koje je Linđo izveo u Dižonu i u mnogim drugim gradovima i mjestima osmislio je i pripremio Sulejman Sule Muratović, osnivač te dugogodišnji direktor i umjetnički rukovoditelj Dubrovačkog folklornog ansambla. Linđov narodni tamburaški orkestar je nastupio pod vodstvom profesora Antuna Simatovića. A sada slijede sportske minute s Davorom Lopinom. Poštovani gledatelji, dobra večer. Drugi turnir župskih momčadi u vaterpolu održat će se u Mlinima na plivalištu vaterpolskog kluba Gusar u subotu od 18 sati. I ove godine turnir ima humanitarnu notu. Evo detalja. Zapravo ovo je drugi turnir 4 župske ekipe, odnosno ekipe koje su sudjelovale u Divljoj ligi ove godine. Prvi put je to započeto lani, održavalo se u Platu, ove godine se održava na plivalištu u plivalištu u Mlinima. Mogao bih reći da je ovaj turnir humanitarnog karaktera. Skupljamo za našu sumještanku Gogu Knegu koja sada kreće u školu i nadam se da će se ljudi dozvati što većem broju, podržati ovo jer smatram da je ovo hvale vrijedno. Te nadam se da će biti dosta za ove, počinju 6 sati i nadam se da će trebati do, ajmo reći, dugo u noć.
Znači, parove još ne znamo, to ćemo saznati pola sata prije početka turnira. Znamo da sudjeluje četiri ekipe, to je Lukovica, Fan H2O, ekipa Plaža ispod Katamarana i Srebreno. Ja osobno sudjelujem ekipi Srebrenoga, ali i nadam se da ćemo ove godine mi biti jedin od favorita. Sve je spremno za novu sezonu za mlađe kategorije Županijskog nogometnog saveza Dubrovačko-neretvanskog. Ukupno 114 momčadi mlađih uzrasta u našoj županiji nastupat će u redovnom natjecanju svakog vikenda, 89 u organizaciji našeg saveza i 24 iz naše županije u organizaciji HNS Središta Split. Sljedeći vikend započinju natjecanja za mlađe uzraste Županijskog nogometnog saveza. Lijepa je to vijest jer će od ove jeseni nastupiti više od 1500 malih nogometašica i nogometaša. Na nivou županije, znači u okviru Županijskog nogometnog saveza, imamo prijavljeno ove godine 89 ekipa. To je za 9 ekipa više nego lani. Lani je bilo 80. Novost je... Ove godine se igra u 6 uzrasnih kategorija, do sad smo igrali u 5. Sad smo uskladili potpuno prema pravilniku HNS-a, tako da imamo ono svake 2 godine svoja kategorija. Znači od najmanjih onih u 9 se to sad zove, to su 2015. i mlađi, zatim u 11. 2013. i mlađi, mlađi pioniri 2011. i mlađi, stariji pioniri 2009. i mlađi, to je ta nova kategorija. Kadeti 2007. i mlađi i juniori 2005. i mlađi. Uz 89 momčadi treba dodati kako će 24 iz naše županije sudjelovati u natjecanjima pod organizacijom HNS-a Središta Split. Možda je novost i to da je dosadašnji pomoćnik povjerenika za područje Doline Neretve Metković, gospodin profesor Zdravko Kuran, on je sad postao povjerenik za suđenje Županijskog nogometnog saveza, tako da više neće obnašati tu dužnost, a zamijenit će ga Mario Šetka iz Ploča. Tako da on će voditi ovaj dio natjecanja koji se odvija u dolini Neretve. Novost je kategorija mlađih pionira u kojoj se ove godine prijavilo 9 momčadi. A moramo znati da 4 naše ekipe, znači Jadran Ploče, Neretvanac, Metković, 5 u stvari, Konavle i Libertas, igraju u drugoj lizi Središta sa tim uzrasnim kategorijama. A Neretva, Goški, Župa još u prvoj. Znači tu imamo praktično 18 ekipa na nivou županije u tom uzrasnoj kategoriji. To su ovi dječaci do 14-15 godina. Poznat je raspored utakmica, a Arbolić dodaje kako ga je iz godine u godinu sve teže sastaviti. Mađioničarski to treba uskladiti, počev od problema na Korčuli, problema sa sucima, od najveći problem sa terenima, konkretno sad u Župi i u Dubrovniku gdje igra veliki broj ekipa, isto tako u Metkoviću, tako da je to uistinu baš jedan dosta složen posao, ovi koji, evo, imam problem, recimo konkretno u ove godine sam imao problem što je Neretva konkretno baš u zadnji čas se prijavila. Tako već sam imao formiran raspored da bi ga morao prepravljati potpuno, ali dobro, to su sve već moje nekakvo iskustvo, pa to rješavam relativno lako. Trenutačni raspored koji je podložan promjenama dostupan je na dubrovačkiportal.hr. Poštovani gledatelji, toliko od sporta do sutra. Lijep pozdrav! Za vikend pravo ljetno vrijeme, sunčano, toplo i vruće. Sunčano, većinom vedro te vrlo toplo i vruće. Ujutro na kopnu lokalno moguća kratkotrajna magla. Vjetar uglavnom slab istočni i sjeveroistočni, na Jadranu u noći prije podne slaba i umjerena bura, podno velebita i jaka, a poslije podne većinom jugozapadnjak i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom od 10 do 15, na Jadranu od 19 do 24, a najviša dnevna temperatura između 27 i 32 Celzijeva stupnja, a u gorju malo niža. I na krajnjem jugu Hrvatske prevladavat će sunčano uz najvišu temperaturu zraka oko 30 Celzijevih stupnjeva.
ponegdje moguće i do 33. Ujutro i navečer puhaće bura, a dan jugozapadni i sjeverozapadni vjetar. Na dubrovačkom području sunčano, temperatura zraka kretaće se od najnižih 23 do najviših 29 celzijevih stupnjeva. U jutarnjim satima puhaće umjereni sjeveroistočni vjetar koji će tijekom dana okrenuti na zapadni, a u noći ponovno na umjeren sjeveroistočni. Dani pred nama sunčani, temperatura zraka kretaće se od 19 do 28 celzijevih stupnjeva. Biće uglavnom tiho, ali povremeno može zapuhati i slab južni vjetar. Prostran anticiklona iznad većeg dijela Europe podržavaće povoljne biometeorološke prilike u našoj zemlji. U sunčano vrijeme prevladavaće topa osjet ugode, u najtoplijem dijelu dana ponegdje i vruć. Mnogi će biti motivirani za boravak na otvorenom. Alergičarima, osobito u kopnenim predjelima, savjetujemo da redovito uzimaju terapiju i slijede savjete liječnika. Uz prikladno odijevanje još uvijek je potrebno primijeniti zaštitu od visokog UV indeksa zračenja. Bilo je to sve za danas. Podsjećamo kako najvažnije vijesti možete pronaći na našem portalu dubrovačkiportal.hr, a sve priloge na našoj službenoj Facebook stranici i YouTube kanalu. Do sutra, lijepi pozdrav!